za svega će mi biti drago i sretan kad, evo, skoro ovo stavimo u funkciju, jer paralelno s tim ćemo potpisivati ugovore i sa pokrajinom Baden-Württemberg, nadam se uskoro i sa Izraelcima, oko obučavanja i treniranja vatrogasaca, s obzirom da naši heroji uistinu imaju jedno od najboljih iskustava u pitanju šumskih požara. Ovakvim projektima i da i gospodarstvenicima otvaramo prostor, jer uistinu je ovdje Bogom dan pristup, a problem tunela Kozjak u gradu Splitu smo za 15 minuta. Ovo je projekt koji se financira europskim sredstvima i čestitam naravno županiji, čestitam vatrogasnoj zajednici, svi onima koji su pripremili ovaj projekt. Rado vidim jako dobro, ovo je impresivno, moram priznati, i činjenica da ovaj kraj će se ovakvim jednim objektom ne samo profitirati kad govorimo o smislu poboljšavanja vatrogastva i onoga za što je njegova namjena, nego i početku jedne revitalizacije ovog kraja koji ima veliki potencijal, ne samo sa, kad govorimo o novoj poduzetničkoj zoni, nego i činjenicom evo da u blizini počinjemo graditi tunel Kozjak. Dakle, ovdje će nam biti centar gdje će se moći osposobljavati vatrogasci kako iz Hrvatske, tako i iz cijele Europe. Mi već danas imamo najave njemačkih vatrogasaca koji će tijekom ove godine dolaziti na obuke ovdje u Hrvatsku. A ovaj centar predstavlja nešto što je prvi puta u Hrvatskoj. Ima velika zahvala županiji Splitsko-dalmatinskoj, županu Bobanu, ali i gospodinu Anti Sanaderu na velikom zalaganju i na svemu što su napravili ovdje za hrvatsko vatrogastvo, vatrogastvo Splitsko-dalmatinske županije, ali i cijele Europe koje će sutra se ovdje obučavati.